Uvod. Na razini EU, zaštita prijavitelja nepravilnosti regulirana je Direktivom 2019/1937 koja je implementirana u hrvatsko zakonodavstvo Zakonom o zaštiti prijavitelja nepravilnosti, stupio na snagu 23. travnja 2022. Zakon pruža zaštitu prijaviteljima koji prijavljuju povrede prava Unije, a ključna uloga tih osoba je u razotkrivanju nepravilnosti u javnom interesu. Uvjeti za zaštitu prijavitelja. Zaštita se osigurava ako su prijavitelji imali opravdane razloge vjerovati u istinitost prijave. Za prijave putem unutarnjih ili vanjskih kanala, zaštita se primjenjuje i na anonimne prijave, pod uvjetom ispunjavanja zakonskih uvjeta. Mjere zaštite. Zabrana osvete. Zakon zabranjuje sve oblike osvete prema prijaviteljima, uključujući prijetnje, smanjenje plaće, otpuštanje, diskriminaciju i druge negativne mjere. Mjere potpore. Države članice Europske unije trebaju osigurati neovisnu pravnu pomoć i informacije za prijavitelje, uključujući savjete o pravima i postupcima zaštite. Sažetak usklađenosti zakona i EU direktive. Usklađeno. Prvo, obuhvat nepravilnosti. Drugo, zaštita identiteta. Treće, zabrana osvete. Djelomično usklađeno. Prvo, područje primjene. Drugo, unutarnji kanali prijavljivanja. Treće, pravna pomoć i podrška. Preporuke za izmjenu zakona. Zakon o zaštiti prijavitelja nepravilnosti u Hrvatskoj djelomično je usklađen s EU direktivom 2019/1937, ali postoji prostor za poboljšanje u zaštiti prijavitelja i njihovih pomagača. Osnovni problemi usklađenosti. Nedostatak potpune zaštite za povezane osobe prijavitelja. Ograničena dostupnost pravne pomoći zbog imovinskog cenzusa. Nedostatak sankcija za počinitelje osveta. Preporuke za poboljšanje. Prvo. Osigurati pravo na besplatnu pravnu pomoć bez imovinskog cenzusa. Izmijeniti članak 11. Propisati da se na prijavitelje nepravilnosti ne primjenjuje imovinski cenzus iz Zakona o besplatnoj pravnoj pomoći. Drugo. Uključiti zaštitu za izvješćivanje u okviru radnih dužnosti. Dodati definiciju i izmjene u članke 12.1 i 19.1 radi uključivanja, izražavanja u okviru radnih dužnosti. Treće. Uspostaviti pretpostavku nepopravljive štete za privremene mjere u radnim sporovima. Izmijeniti članak 33. Dodati pretpostavku da prijavitelji nepravilnosti trpe nepopravljivu ili teško popravljivu štetu u radnopravnim sporovima. Zaštita prijavitelja nepravilnosti. Zakon mora omogućiti lakši pristup pravnim sredstvima i naknadi štete. Osigurati privremene mjere vraćanja na radu u slučajevima otkaza ili premještaja. Konačni zaključak. Potrebno je poduzeti korake za jaču pravnu zaštitu prijavitelja nepravilnosti, uključujući sankcije za osvete i poboljšanje sustava potpore. Zakon Republike Hrvatske ispunjava 14 od 20 kriterija EU direktive, ali postoje značajni propusti u zaštiti prijavitelja i povezanih osoba. Preporučuje se uvođenje odgovarajućih sankcija, osiguranje primarne i sekundarne pravne pomoći te omogućavanje revizije bez prethodnog prijedloga za dopuštenje revizije.